samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Na ovaj način stvorite sreću u poslu. Sreća u poslu ne ovisi samo o tome šta radite, već i o tome kako to radite i kako se osjećate dok to radite. Postoji nekoliko stvari koje možete učiniti kako biste stvorili sreću u svom poslu. Pronađite svoju strast. Pronalaženje posla koji volite i u kojem uživate ključno je za stvaranje sreće u poslu. Pokušajte pronaći posao koji vas ispunjava i koji vas potiče da se razvijate. Postavite ciljeve. Postavljanje ciljeva za svoj posao može vam pomoći da se osjećate motivisano i da imate osjećaj smjera. Razmislite o dugoročnim i kratkoročnim ciljevima i postavite si konkretne ciljeve za svaki dan, sedmicu ili mjesec. Razvijajte svoje vještine. Učenje novih vještina i usavršavanje postojećih može vam pomoći da se osjećate uspješno i motivisano. Pokušajte pronaći načine za učenje novih vještina kroz seminare, obuke ili edukacije. Radite u inspirativnom okruženju. Vaše radno okruženje igra vrlo važnu ulogu u vašoj sreći na poslu. Pokušajte stvoriti okruženje koje vas inspiriše i u kojem se osjećate ugodno. Možete ukrasiti svoj radni prostor, imati zelene biljke ili slušati muziku koja vas opušta. Saradnja s pozitivnim ljudima. Rad s pozitivnim i motivišućim ljudima može vas inspirisati i pomoći vam da se osjećate sretno i uspješno. Pokušajte pronaći ljude s kojima se osjećate povezano i koji vas motivišu da postignete više. Pronađite ravnotežu između poslovnog i privatnog života. Važno je imati ravnotežu između poslovnog i privatnog života kako biste se osjećali sretno i ispunjeno. Pokušajte pronaći načine za opuštanje nakon posla i provodite vrijeme s porodicom i prijateljima. Fokusirajte se na pozitivne aspekte. Umjesto da se fokusirate na negativnosti i probleme, pokušajte se fokusirati na pozitivne aspekte svog posla. Razmislite o onome što vas motiviše i onome što vam je uspješno u vašem poslu. Budite zahvalni. Zahvalnost može biti ključna za stvaranje sreće u poslu. Pronađite načine da se svakodnevno zahvaljujete za stvari koje imate i za svoj posao. Možete i pisati dnevnik zahvalnosti ili jednostavno svakodnevno izgovoriti nekoliko riječi zahvalnosti. Preuzmite kontrolu. Osjećaj kontrole može vam pomoći da se osjećate uspješno i motivisano u svom poslu. Pronađite načine da preuzmete kontrolu nad svojim zadacima i načinom na koji organizujete svoj posao. Pronađite vrijeme za sebe. Pronalaženje vremena za sebe i vlastite interese izvan posla može vam pomoći da se osjećate ispunjeno i sretno. Pronađite hobi ili aktivnost koju volite i provodite vrijeme na njoj izvan posla. Stvaranje sreće u poslu je dugoročan proces i zahtjeva kontinuirani rad. Pronađite ono što vas motiviše i inspiriše u vašem poslu i radite na tome da se osjećate sretno i ispunjeno svakoga dana. Ukratko, stvaranje sreće u poslu uključuje pronalaženje svoje strasti, postavljanje ciljeva, razvijanje vještina, stvaranje inspirativnog okruženja, saradnja s pozitivnim ljudima i pronalaženjem ravnoteže između posla i privatnog života. Pronalaženje sreće na poslu nije lako, ali rad sa ovim stvarima može pomoći da se osjećate sretno i uspješno. Ne mijenjajte kanal, samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija.